Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan veto. Moj večerašnji gost je bivši savjetnik potpredsjednika vlade Davora Ive Stiera, bivši saborski zastupnik, ali sadašnji predsjednik stranke HRAST, Ladislav Ilčić. Gospodin Ilčić, dobro večer. Dobro večer vama i gledateljima. Zbog čega ste nakon par mjeseci svog angažmana dali ostavku na mjesto savjetnika potpredsjednika vlade Davora Ive Stiera? Pa moram odmah reći da je kao prvo mjesto poslovnog savjetnika mjesto u kojem vi iznosite svoja mišljenja isključivo potpredsjedniku vlade. Znači nemate mogućnost nastupanja u javnosti, što je za jednog predsjednika stranke dosta nezgodna pozicija. S druge strane, ključna stvar i povod je bio u stvari kandidatura za varaždinskog gradonačelnika. Naime, posao i sama kampanja i kasnije posao varaždinskog gradonačelnika nije spojiva sa ulogom sa dužnosti poslovnog savjetnika potpredsjednika vlade i zato sam se tu odlučio za, kao što sam rekao, za kampanju za gradonačelnika. A osim toga, kao što sam i na tiskovnoj u Saboru objasnio, da smo mi bili zadovoljni sa HDZ-ovim kandidatima i Hrvoje Zekanović u Šibeniku i ja u Varaždinu, onda bi ih tamo podržali. Ne, međutim, kako mi nikako nismo zadovoljni sa tim kandidatima, a da se nisam kandidirao ispalo bi kao da ga šutke podržavam. To jednostavno nisam želio, dakle iz principa, zato jer mislim radi se o nevjerodostojnom čovjeku. Tako da ja jednostavno imam određena principe, načela svojeg ponašanja u politici, vrijednosti koje zastupam i jednostavno to ne želim tolerirati, makar sam izgubio, evo tako da kažem, dobar posao s kojim sam bio vrlo zadovoljan, primao sam vrlo lijepi honorar tamo, ali ipak... Upravo to, otvorili ste sad nekoliko tema koje možemo razraditi i sve, spomenuli ste te honorar. Vi ste i dalje zaposlen na HRT-u, je li tako? Ovo je bio dodatna primanja. Dodatna primanja, da. Znači, radili ste dva posla odjednom? Da. To je moglo ići, a kandidatura ne može ići paralelno sa mjestom savjetnika. Da li je neki drugi razlog zapravo iza toga? To je političko pitanje, nije to pitanje vremena. Iako što se vremena tiče nije da baš imam previše vremena, baš sam nedavno dobio 600 dijete, pa imam i Čestitke na tome. Hvala. Pa imam i obiteljski dosta obveza doma, ali to je prvenstveno političko pitanje. Znači, ne možete vi se u Varaždinu kandidirati protiv HDZ-ovog kandidata, ako razumijete, znači ja idem protiv njega, a istovremeno savjetovati HDZ-ovog da li je zapravo pravi razlog ostavke i taj marš održan večer prije na 8. mart koji se dogodio, taj salve kritika koje su vlada dobivala zbog vašeg angažmana, ili je to zaista ovo što vi govorite? Gledajte, kad bi se ja obazirao na te napade, vi morate znati da su recimo lezbijska udruga Kontra i ženska mreža još 2004. digli tužbu protiv mene zato jer, kako su rekli, da pozitivnim govorom o braku diskriminiram istospolne zajednice. Znači, oni su tražili 18 mjeseci zatvora za mene. Morate znati da sam ja u Saboru prošle godine prokazao financiranje tih udruga, recimo udruge GONG, za koju sam ustvrdio da je samo 0,15% civilna udruga, jer sam jasno pokazao po podacima, znači čisto sam iznio argumente da od otprilike 10 milijuna kuna koliko iznosi njihov godišnji proračun, oni u stvari od članarina i domaćih donacija imaju 1500 kuna. Dobro, ali da li je taj pritisak, da li ste vi morali otići sa te pozicije? Ne, evo to upravo govorim, pa mislim ti pritisci su bili, oni su izvikivali moje ime i tražili ostavku i mene i gospodina Stiera, još i kad je bio onaj napad na onaj klub gdje je bačen onaj suzavac, super, ne, onda su isto tražili. Zašto je bio taj napad na taj klub? Zašto je bio ta? Pa ja ne znam da li policija iznijela to stajalište, ali mislim da odmah budem jasan, ja sam od uvijek oštro osuđivao svako nasilje. Dakle, ja ne znam uopće koje... Ali ovo je bilo nasilje prema LGBT zajednici. Pa dobro, čuo sam da je bio tamo. Mislim, čuo sam različite komentare, uopće ne bi ulazio u to. Dakle, ja jasno osuđujem svako nasilje prema bilo kome, bez obzira na spolnu orijentaciju, dakle svako nasilje je neprihvatljivo. Ali samo da se vratim na temu. Svi ti pritisci, dakle, kontinuirano postoje od početka mojeg javnog djelovanja. Dakle, u Hrvatskoj postoje definitivno vrlo jaka, radikalno lijeva fronta koja jednostavno nije pluralna. Oni jednostavno se ne mogu pomiriti da ljudi poput mene uopće postoje u Hrvatskoj. Dakle, nas smatraju... Možete se vi pomiriti da postoje ljudi poput njih? Apsolutno. To sam već više puta dokazao kroz konkretne poteze, recimo, ne znam, kod zdravstvenog odgoja gdje stvarno smatram da smo se bez veze svađali 10 godina oko spolnog i zdravstvenog odgoja. Mislim, normalno jedno demokratsko rješenje, pluralno rješenje bi bilo da postoje dva programa
Ja zaista nemam ništa protiv da neko ko želi ići na program Foruma za slobodu odgoja da ide na taj program i da dijete da na taj program, ali jednostavno ja isto tako tražim za moje dijete da ono ne ide na taj program nego da ide na jedan koji ja mislim da je vratimo se samo na temu. Znači da se vratim, velike su pritisci. Dakle, kad god neko jasno govori svoje stavove, a ja sam to od uvijek radio i više puta sam pokazao tu principijelnost, da naravno da postoje ti pritisci. Ali ti pritisci nikad nisu utjecali na mene, niti su utjecali na gospodina Stiera. Jer u tom slučaju bi već to prije bilo. Još toga morate znati čistu činjenicu. Ja sam najavio svoju kandidaturu prije Dana žena. Prema tome ne mogu reći Dobro, da... ali kad ste vi odlučili? Jeste vi znali da ćete ići se kandidirati za tu funkciju i prije nego što ste došli? Došli ste u 12. mjesecu, već ste tada znali da u 6. mjesecu idu lokalni izbori. Dobro, ali nije bilo još poznat ko će biti kandidat HDZ-a u gradu Varaždinu. A meni je rečeno da je u 11. mjesecu već se znalo da će gospodin Habijan biti kandidat i kažu da se, mislim, znalo se da će i prije nego što ste vi postali savjetnik biti on kandidat. Špekuliralo se, ali nije se znalo. Ali saznalo se i za vrijeme vašeg mandata. Ne sad tek, mislim, da li je to zaista razlog vaše ostavke? Naravno da jest. Dakle, morate shvatiti da je funkcija posebnog savjetnika i kandidature u Varaždinu nije spojiva. Dakle, da je to jednostavno su dvije funkcije koje ne idu zajedno iz političkih razloga, ne iz vremenskih razloga što sam rekao prije. Zašto vam gospodin Habijan tako smeta? Nazvali ste ga sad isto u emisiji nevjerodostojnim, s druge strane ste rekli da on ne živi kao demokršćanskim načelima. To je bilo u jednoj rečenici. Ja sam to već rekao u javnosti. Ja sam već to rekao u javnosti, dakle da je u stranci koja... Ja nemam zaista ništa protiv čovjeka. I svaki čovjek bira hoće li živjeti u skladu s kršćanskim vrijednostima. Ne, ja u tome apsolutno neću nikome ništa niti nametati, niti određivati, niti sugerirati. Ali je nevjerodostojno kad je neko u stranci koja se poziva na kršćanske vrijednosti da živi sasvim suprotno. Dakle, to je, što mislite po time da živi sasvim suprotno? To prepuštam vašem istraživačkom novinarstvu da gospodine Ilčić, čekajte. Vi sebe nazivate hrabrim političarom. Govorite da ste rekli kada je HDZ šutio u Saboru kao saborski zastupnik i ovo što ste rekli u početku emisije o GONG-u i ostalim financiranjima, o kurikuralnoj reformi, kad su drugi šutjeli da ste tu pokazali svoju hrabrost. Zašto sad nemate hrabrosti reći lijepo šta ste mislili i da se prekinu špekulacije o tome šta ste mislili, mislim? Zato jer, dakle, ja jednostavno imam pravo reći zašto ja njega ne podržavam. Znači, ako ja smatram da je on nevjerodostojan, ja ću reći da je on nevjerodostojan. Ali po čemu? Ja neću ići čačkati u to. Neću, dakle, mislim da u njegov način života. Ja neću ići čačkati, osim toga... Ali ste krenuli čačkati sa vašom izjavom? Ne, ja sam rekao svoj stav. Ja sam svoj stav rekao, ali neću ja sad ići njega i da budem jasan kad se govori o osudi osobe. Dakle, ja vi znate gospodina Habijana osobno? Znam. I on kad kaže da on mene ne pozna, to nije istina. Dakle, mi smo više puta bili na sastancima i tako dalje. Dakle, ja zaista nemam namjeru nikoga osuđivati. Dakle, ja nijednu osobu... To ste napravili na neki način sa svojim istupom. Ja sam rekao svoj stav. Ja dakle imam... jedna stvar je osuditi osobu, a druga stvar je dati svoj politički stav koga vi želite podržati ili ne. A na temelju čega je taj stav nastao? Na temelju čega vi znate da on ne živi po demokršćanskim načelima? Ja znam da on ne živi na taj način, da nije vjerodostojan. Ali gdje, ja ne ide u crkvu redom? Ja ne želim, naravno da ne se ne radi o tome. Dakle, ali gledajte, recite onda. Zašto se ne usudite to reći? Nije da se ja ne usudim. Zato jer ja smatram da politika treba imati određeni nivo. Nivo ima takav u kojem ja imam pravo reći svoj stav, mogu reći da on nevjerodostojan, a tu vjerodostojnost u osnovom građani sami donose svoju zaključku, će ocjenjivati sami građani na izborima. Da, ali vi ste dali optužbu koju ne želite pokrijepiti dokazima, s činjenicama. Niti nije na meni da ja to potkrijepljujem dokazima. Jer kršćanski suditi tuđe živote? Dakle, kršćanski nikad nije osuditi čovjeka. Nikad. Ali je osuditi ponašanje da. Znači i to je ključna stvar kod tome, baš mi je drago da ste postavili to pitanje. Znači, mi nikad ne osuđujemo čovjeka. Dakle, zato jer čovjek uvijek treba prihvaćati i svaki čovjek ima jednako vrijednost i jednako dostojanstvo. Ali jednako tako moramo biti vrlo kritični u ocjenjivanju svakog ponašanja. I to je izrazito važno. I pazite još jednu stvar, zašto je to važno? Ne znam da li ste gledali, možda ima jedna sad dobar serijal o hrvatskim velikanima na HRT-u. Pa je
bilo o Stjepanu Radiću kako je on tražio te svoje narodne tribune. Onda on je došao u neko selo pa se raspitao ko tamo je hrabar reći istinu, pa kad je to saznao kod djece, kod odraslih, onda je o tom čovjeku otišao na konak, kako kažu, pa je gledao kako se on ponaša prema ženi, prema djeci, da li taj čovjek osobno živi, da je on čestit čovjek, tako da kažem. I onda je on, kad je pronašao takvog čovjeka koji je bio u svojem privatnom životu čestit, onda je on njega potaknuo da on bude narodni tribun. Ta se relacija koja je ključna u demokraciji... A vi ćete određivati Varaždinu koji je narodni tribun ili ne, jer gradonačelnik je na neki način narodni tribun. Ne, ja neću, to će određivati građani, ali ja isto imam pravo na svoj stav. I mene izrazito smeta... Ali mi dalje ne znamo vaš stav na temelju čega, koje informacije je to nasto. Kažete da nije to što ne ide u crkvu. Nećete znati do kraja emisije, tako da nema smisla da sad trošimo veliki dio emisije na to, kad ja vam to tak i tak neću reći. Ali samo da objasnim važnost te vjerodostojnosti. Dakle, da je izrazito važno, da vi čovjeka možete prepoznati po tome kakav je on u privatnom životu, kakve ideje prenosi u javni svijet. Iz čega, iz par sastanaka na sastanaka stranačkih? Ne radi se samo o par sastanaka i dajte me prestanite pitati. Uopće neću više razgovarati o gospodinu Habijanu. Ja imam pravo na svoj politički stav i gotovo. Objasnim zašto. Samo hoću objasniti važnost te vjerodostojnosti. Jer ako čovjek u javnom životu zagovara jedne principe, a u osobnom životu živi drugačije, onda je nevjerodostojan. Dakle, nije dostojan vjere, povjerenja ljudi. Znači, ljudi kad biraju neku demokraciju se zasniva na povjerenju. Da ja tom čovjeku vjerujem. To je prvenstvena stvar. Zašto vam prije 2 godine nije smetalo onda po toj logici gospodin Karamarko? Koji je isto nije živio po demokršćanskim nekim principima. Tada kad ste išli na listu vam to nije smetalo. Dakle ovak, gospodin se razveo, i mnogi u HDZ-u se recimo razveli, to je isto ne demokršćanski. Gledajte, ja neću ulaziti sad Ne ulazimo sad gospodina Habijana, sad govorimo o nekim principima. Da. Dakle, ja ne kanim određivati ko je koliki grešnik, razumijete? Dakle, ja samo kažem da mora postojati nekakva linija i ispod koje nema. Ja sam liniju postavio kod gospodina Habijana tako kako sam postavio i za to imam pravo to napraviti. A svaki čovjek i glasač će postaviti svoju ljestvicu, ali niko mene ne može natjerati da ja podržim gospodina Habijana. I ja sam rekao zašto ga ne podržavam, zato jer mislim da je on prešao tu granicu i to je to. I dalje ne znamo čime. Ali dobro, da li ste mu vi zapravo ovim istupom pomogli i dali mu na neki način medijsku pažnju? Ma gledajte, dajte da se vratimo na i drugih kandidata. Kako to komentirate, da ste ujedinili sve kandidate? Pa gledajte, zato je gospodin Habijan isti koji je SDP-ovac. Mislim da budemo jasni. Znači, kad gospodin Kišić kao SDP podrži Habijana, pa to je jasno jer su oni jednaki. Ja uopće ne znam što oni rade od dvije različite stranke. Dakle, oni su jednaki. I normalno da se oni međusobno podržavaju. Ali to je to kad nema vrijednosnog ishodišta. Našoj politici nedostaje profilacije. Mi trebamo imati jasno da se zna ako je neko što je demokršćanstvo, što je socijaldemokracija, pa nemate ni kod SDP-a da budem jasni vjerodostojnost. Pa kad su oni prestali štititi radnike? Pa davno. Razumijete? Mislim, ja se ne sjećam kad su oni zadnji put štitili radnike u vladi premijera Milanovića. Ali ste rekli da ste podržali ovu sadašnju vladu i išli s njima kako bi spriječili ponovni dolazak SDP-a na vlast. Sigurno. Na neki način sada omogućujete koalicije SDP-a i HNS-a da ponovno zadrže vlast u Varaždinu. Zašto? Jer gospodinu Kišiću je na ljevici i centru otvoren prostor više manje, a vi ćete se s gospodinom Habijanom boriti za iste birače i jedan drugome oduzimati. Samom potporom Kišića i samim načinom života i svjetonazorom gospodina Habijana, on spada na ljevicu. Prema tome ja ne vidim tu da sad ja nešto radim na desnici, ako hoćete već tu podjelu lijevo-desno. Ne? Znači, tu ja ne vidim nikakav problem. A kad me pitate što ste me pitali prethodno pitanje, pred 2 godine? Pa da, zašto vam tada Karamarko, koji isto nije živio po demokršćanskim mjerilima? To sam rekao. Znači, ja sam odredio određenu granicu ispod koje ne želim ići i tu granicu... To je bila granica ulazak na listu za Sabor. Aha, da, to je bilo pitanje, sad ste me podsjetili. Dakle, naravno da je nama HDZ neusporedivo bliži od SDP-a, da budemo jasni. I po programskim načelima i po većini ljudi koji se nalaze u HDZ-u. I mi smo naravno, kad gledate, dakle, općenito nekakvi cilj parlamentarnih izbora, jasno je da je, ako želite biti politički relevantni, morate biti u Saboru. I nama je naravno bio cilj da mi uđemo u Sabor. S druge strane, jednako tako nam je bio cilj da ljevica ne dođe na vlast. I zato smo koalirali sa HDZ-om. Što ne znači da ta koalicija mora trajati vječno, a osim toga,
niti ne znači da smo mi sa HDZ-om u svemu istomišljenici. Vi znate recimo da sam ja... Koja je onda sudbina vašeg odnosa s HDZ-om sada? Pa ja vjerujem da ćemo mi dobro surađivati u svim stvarima u kojim će oni biti autentični. Hoćete li gospodina Habijana u slučaju ulaska u drugi krug podržati protiv SDP-a? Ne. Jer vi zapravo griješite s taktikom, jer svojom uspješnom, to vam se treba priznati, kampanjom, kad ste imali referendum o definiciji braka u cijeloj Hrvatskoj, u Varaždinu niste uspjeli. Većina je bila protiv. U Varaždinskoj županiji jesmo uspjeli, u gradu Varaždinu nismo. Niste uspjeli u gradu Varaždinu, je li tako? Meni je teško povjerovati da bi itko tko je bio protiv definicije na koji način ste vi uspjeli, glasao uopće za vas. Znači, vi ste i dalje u manjini tamo. Pa gledajte, vi sad pokušavate sve jako svjetonazorski postaviti, a ja ću vam recimo kod mene u orkestru. Kod mene u orkestru većina ljudi lijevo orijentirana i glasa više za lijeve stranke. Međutim, mi kad imamo recimo, kad sam se ja kandidirao, sad se već 2 ili 3 puta nisam kandidirao, ali recimo 4 mandata prije, kad smo imali izbore za umjetničko vijeće, ja sam redovito dobivao najviše glasova. Znači, ti ljudi su glasali za mene jer su smatrali da sam pošten čovjek, da sam ne znam što, pitajte njih, nije sad važno. Ne? Ali, dakle, nije to uvijek jedino mjerilo taj svjetonazor, pogotovo na lokalnoj razini gdje se više radio... Ali ste ga vi istakli svojom kandidaturom, svjetonazor? Pa gledajte, ajde da sad malo o svjetonazoru kažemo. Dakle, svjetonazor, odnosno često se to, imamo 3 nekakva izraza. Imamo svjetonazor, sustav vrijednosti i ideologija. Od ta 3 naziva koji se često preklapaju, pa se koriste nekad Dobro, jedan, ideologija nekad drugi. Kod vas nije toliko izražena, nećemo o ideologiji. Govorimo o svjetonazoru i sustavu vrijednosti za koji ste optužili gospodina Habijana i tako otvorili pitanje svjetonazora na to. Odnosno, ja, da budem jasan i stavim akcent gdje sam htio staviti. Znači, ja ono što sam kritizirao sam nevjerodostojnost. Dakle, meni ne predstavlja problem da je netko drugi nekog drugog sustava vrijednosti. Ali neko onda ide u takvu stranku kakav ima sustav vrijednosti, a ne da ide u jednu stranku koja ima drugi svjetonazor. O to ponavljam. Sad, o svjetonazoru i sustavu vrijednosti. Da li je to u lokalnoj politici toliko važno? Tako, to je dobro pitanje. Dakle, ja u lokalnoj politici, naravno kad vi razmišljate hoćete li ovaj pločnik asfaltirati ili ona ili gdje ćete što raditi, nije važno. Dakle, tu je važno da je čovjek spretan, dobar menadžer, sposoban, pametan i tako dalje. Međutim, reći da sustav vrijednosti nema veze s lokalnom politikom je također krivo. Naime, vi kad gledate uopće što pokreće čovjeka, što pokreće društvo, recimo, pogledajte državu, Hrvatsku državu. Pustite za državu, na Varaždinu. Ne, ali samo da povučem paralelu jer vidjet ćete da je povezano. Bili danas postojale Hrvatske države da nije postojala ljubav kod branitelja prema Hrvatskoj državi. Dakle, oni definitivno iz te vrijednosti, dakle, ljubav je sigurno jedna vrijednost, prema domovini, oni su išli braniti Hrvatsku. Ne zato jer su razmišljali o tome hoće li dobiti penziju ili neke povlastice, ne, nisu znali ni da li ćemo uopće dobiti rad. Znači, ta vrijednost je ključna koja pokreće čovjeka. Ili sada idem bliže lokalnoj politici, demografija. Znači, mi danas govorimo i kod ove vlade, drago mi da je osnovano Ministarstvo demografije, ali mi se uglavnom vrtimo oko ovih redistribucija stanovništva, povećanje drugih 6 mjeseci porodiljnog dopusta i tako dalje. Međutim, ko od nas, opće ko od svih roditelja imao dijete radi veće porodiljne naknade? Nitko. Dakle, mislim, svi ljudi koji imaju djecu imaju zato jer to žele, zato jer to negdje stoji u njima, jer su skloni kako djeci. Kako to lokalna politika onda može? Tako. Tome lokalna politika treba izrazito pridavati značenje. Što u Varaždinu se uopće ne događa. Znači, gradonačelnik Habuš je vodio brigu isključivo o ciglama i asfaltu, da budem jasan. Znači, nama je pao, vi imate recimo 2011. u Varaždinu oko 470 novorođene djece. 2015. imate, on je došao na mjesto gradonačelnika 2011. Znači nakon prijevremenih izbora. 2015. znači nakon 4 godine imate 360 i nešto. Znači 25% manje rođene djece. Nama se roditelji iseljavaju u susjedne općine. Znači nema riješeno stambeno pitanje. Kad se rade rejtinzi gradonačelnika, vidio sam 3 istraživanja, 2 renomiranih agencija. Prvi problem je problem zbrinjavanja otpada u Varaždinu, koje je goruće pitanje, a ne pitanje svjetonazora i da li neko živi po demokršćanskim vrijednostima ili ne. Kako biste to riješili? A gledajte, ja još uvijek smatram da mi možemo super riješiti otpad,
Ali ako nikoga neće biti u Varaždinu, grad će ovako i onako propast. I to dakle, nema riješen otpad ili neriješen otpad, neće spasiti grad Varaždin. Naravno da je rješenje otpada, o tome sam pričao jako puno na gradskom vijeću i davao prijedloge i kritizirao onu koncesiju, sad da ne ulazim u lokalne teme, što vjerojatno na nacionalnoj razini ljude ne zanima, ali definitivno gospodin Habuš se tu pokazao jako nesposoban. Pustite, sa gospodina Habuša nema ga, da je bio sposoban, bi se ponovno kandidirao. Ali gledajte, tu sad je jedna varka koja se pokušava donijeti je kandidatura gospodina Kišića, SDP-a, koji je 4 godine na vlasti, odnosno 5,5 godina na vlasti sa gospodinom Habušom, odnosno HNS-om, i koji je jednako tako nesposoban kao gospodin. Kišić je do župana, ako se dobro znam, ali SDP i HNS su išli u predizbornu koaliciju, zajedno podržali, on ima dogradonačelnike SDP-a, dakle, oni su kao ekipa. Vi zaista mislite da ih možete pobijediti? Zadnji put ste dobili 7,8% glasova. Da, dobio sam 2011. sam dobio 15,6%, a sad sam prošli put dobio 7,9%. Gledajte, ja vjerujem da ovaj put mogu ući u drugi krug. Ja sam ipak u međuvremenu bio u Saboru, bio sam istaknuti politički, onda sam bio dosta još nepoznat. Ali da se vratim samo na tu spoj vrijednosti i lokalne politike. Znači, vi morate kao grad pokazati da vi cijenite to što imate, što ljudi imaju djecu. To nije pitanje samo jednokratno. Znači, ja sam recimo prošle godine uspio čak sa tim SDP-om i HNS-om izboriti dječje božićnice. Kao prvi grad u Hrvatskoj izdvojili smo oko 1 milijun kuna u kojem smo podijelili dječje božićnice, svaki dijete je dobilo božićnicu. Dakle, što je jedan mali znak pažnje, to nije, naravno, niko se nije spasio sa 120 kuna, ali, dakle, jedan znak pažnje roditeljima da mi cijenimo to što oni imaju djecu. Jer to od ove vlasti uopće nije bilo prisutno. Onda recimo druga stvar, vi imate usklađivanje obiteljskog i profesionalnog života. Kad pitate roditelji koji je njima najveći problem je upravo to. Znači to što on radi do 4-5 sati. Dođe doma, onda sjedni u auto, vozi dijete na sport, vozi u glazbenu školu, vozi na jezike i tako dalje. Tu grad apsolutno ništa nije napravio da bi se recimo ojačala školska sportska društva, da vi organizirate te treninge nakon 6 sata. Sportska društva i glazbene škole i ostalo isto nemaju veze sa svjetonazorom. Imaju. Zato jer ako ste vi obiteljski čovjek, ako vi razumijete to što roditelje muči, onda ćete vi raditi i tražiti... Ali ja vjerujem da su i socijaldemokrati i demokršćani zazivaju obiteljske ljude i koji će djecu davati dodatna znanja. Ne jednako. A pogotovo ne neki od naših kandidata. Idemo malo još se vratiti u tu prošlost. Kako je došlo do vašeg angažmana kod potpredsjednika vlade Davora Ive Stiera? Niste o tome davali uopće izjave niti objasnili te angažman? Da, jer sam bio poslovni savjetnik. Da, dakle, ja ne znam koliko ste pratili moj rad u Saboru. Recimo, pričao sam već što sam prokazao kod udruga civilnog društva koji na neki način drže monopol nad tumačenjem ljudskih prava, znači CESI, Centar za mirovne studije, Iskorak kontra, Ženska mreža i tako dalje, gdje se mahom radi o udrugama koje su bogato financirane iz državnog proračuna, nemaju nikakve veze sa civilnim društvom. Dakle, civilno društvo bi trebalo proizlaziti iz naroda. Znači, kad dobro, ali imaju obitelji i druge, isto se financiraju iz novca. Ko se financira iz državnog proračuna? Pa i imaju obitelji od gospođe Markić, udruge isto dobivaju neke dotacije od raznih ministarstva. Ja točno ne znam koliko, ali koliko znam, oni su možda dobili nekakvih 20-30 tisuća kuna, ne znam točno koliko. Evo, pitanje, ali vidite da postoji. Ali za razliku dobro, od ali ovih... dajte da vratite samo na ovo. Kako to da ste postali? Kako je došlo do tog vašeg angažmana? Evo, to je odgovor na to pitanje. Dakle, ja sam prokazao da interpretacija ljudskih prava koje rade te radikalno lijeve udruge stoje na slabim nogama. Također, ako se sjećate, ja sam vrlo jasno iznosio argumente protiv rada pučke pravobraniteljice i pravobraniteljice za djecu i pravobraniteljice za ravnopravnost spolova. Ako se sjećate, prošle godine je po prvi puta srušeno njihovo godišnje izvješće pučke pravobraniteljice i pravobraniteljice za djecu. Ovo za ravnopravnost spolova je tijesno prošlo, gdje se pokazalo u stvari da njihov rad nije dostatan. Znači da tu postoji dosta veliki problemi, tako da pretpostavljam zbog toga, ali zbog mojih dosadašnjih rada, mi smo recimo još 2008. preko udruge Grozd sakupili preko 200.000 potpisa samo u jedan dan, kad je bila 60. obljetnica Opće deklaracije o ljudskim pravima, gdje smo mi isticali te neke stvari iz Opće deklaracije o ljudskim pravima. Tako da, vjerojatno prateći cjelokupni moj angažman i moj odnos prema društvu i to što sam ja govorio, gospodin Stier zaželio da ja budem njegov poslovni savjetnik. On vas je kontaktirao i tražio? Da.
Da li je to imalo veze sa vašim predizbornim, predkoalicijskim dogovorom između gospodina Plenkovića i vas, jer vi niste išli na listu, makar ste mogli za Sabor? Ja sam, gledajte, što se tiče tih izbora, to isto nismo imali prilike, bilo je ljeto, iskomunicirati sa ljudima. Ja sam rekao, nama je naravno bio cilj da postanemo parlamentarna stranka. Bez HDZ-a to ne bi postali. Ne bi, ali još jednu stvar da odmah objasnim. HDZ vam nije, da tako kažem, djed mraz koji bi išao po Hrvatskom i dijelio mandate. Znači, kod HDZ svaki mandat se točno zna zašto je netko dobio. I uvijek ga je dobio iz neke računice. Znači, mi smo, recimo, unatoč tome, u onom prvim izborima 2015. kad sam ja ušao u Sabor, mi smo imali svega 5 kandidata na listima, dobili smo oko 9 tisuća preferencijalnih glasova. Za jedan mandat vam treba oko 15. Između 12 i 17, ovisno o tome kako se Dontova metoda posloži. I to smo mi dobili u 5 izbornih jedinica, samo 5 kandidata. Znači da smo imali 10... Ne bi došli. Ne? Naravno da bi mi smo recimo i 2011. kad smo bili 10 puta slabiji nego sad, smo dobili 30.000 glasova. Znači kad idete u svim izbornim jedinicama, kad imate 140 kandidata... Dobro, znači da se HDZ na neki način šlepo, ali kako je došlo? Da li je to imalo veze? Samo da kažem, šlepo. Ja hoću reći, HDZ imao vrlo jasnu računicu zašto je on nastavio na listu. Zato jer bi mi, možda mi ne bi prošli, ne bi vjerojatno uspjeli skoncentrirati. Da, sada dođem do toga. Znači, kad je HDZ procijenio da on želi da Zekanović, naš Hrvoje Zekanović u 9. izbornoj jedinici iz Šibenika, koji je vrlo kvalitetan čovjek, ide na listu, a ne ja, kod mene se mogla postaviti sad ona kako i većina predsjednika stranaka rezonira. Ja sam predsjednik, ja moram ići u Sabor, ako mene ne želite, ja ne želim ići u koaliciju i tako dalje. Ja sam rekao ne, u tom trenutku važnije je da mi ostanemo parlamentarna stranka i ja sam na neki način žrtvovao svoje mjesto i prepustio da to bude Zekanović. Nisam zbog svojih saborskog mandata... A HDZ je vjerojatno procijenio da bi sa mnom dobili manje glasova. Iako, znate, ja u tu procjenu... To vam je recimo Plenković rekao na onom sastanku. Na kojem sastanku? Dakle, bili smo mi na nekoliko sastanaka, ali oni su dakle tražili na taj način i ja mislim, gospodin Zlatko Hasanbegović koji je izazivao puno veću ljutnju ljevice u tom trenutku od mene, budemo realni. Dakle, po svim parametrima je bio na listi i ni na koji način nije ugrozio dakle nekakve glasove HDZ-a, tako da vjerujem da ne bi ni mene, ali gledajte, ja u tom trenutku nisam, ja sam mogao reći mi ne želimo ići u tu koaliciju ili mogao sam napraviti ovo što sam napravio, žrtvovao sam svoju na neki način poziciju u Saboru i rekao neka ide Zekanović. I da, mi smo na neki način napravili jednu suradnju sa HDZ-om u kojem smo i jedni i drugi imali koristi, zato jer smo si međusobno puno bliže. Da li onda taj vaš angažman bio zapravo nadomjestak toga što niste išli na listu? Pa ne vjerujem. Ja mislim da, dakle, jednostavno se tu radilo o preferencije gospodina Štira, koji očito o meni ima dobro mišljenje. Znači, gospodin Štir vam je na neki način bliži nego gospodin Plenković. To je vaše. Ja to vam ne znam reći. Dakle, mene gospodin Štir angažirao kao svojeg posebnog savjetnika. I to je ono što ja znam. Uz odobrenje predsjednika vlade i vlade. Uz odobrenje predsjednika. Znači, on je isto bio pokrovitelj na neki način supotpisatelj toga. Prema tome ne vjerujem da gospodin Plenković ima nešto protiv mene. A jer bilo tog dogovora da vas se kasnije angažira u slučaju pobjede? Pa naravno da su oni, mi kad smo razgovarali o cjelokupnom angažmanu, oni su govorili o tome da bi ja trebao biti negdje angažiran u izvršnoj vlasti. I bili ste angažirani na način da ste primali plaću na HRT-u i honorar od 10.000 kuna mjesečno ovdje. Čime ste se bavili točno? Čime ste se bavili tijekom svog angažmana? To vam sad, gledajte, to je jedan dio kad ste posebni savjetnik potpredsjednika vlade, to je njegova, ja sam njegov, kako da kažem, osobna administracija. I u tom smislu vi svoje mišljenje kad ste na toj poziciji govorite isključivo potpredsjedniku vlade. Prema tome ja neću danas o tome govoriti. A dobro, ali da li ste recimo imali veze, jeste li pisali izjavu koju je Hrvatska poslala u Vijeće Europske unije kada se odlučivalo o borbi za ljudska prava u međunarodnim forumima? Kao što sam rekao, to vam neću sad odgovarati, jer to sve pitate o mojem angažmanu kod gospodina Štira. Ali mislite da javnost ima pravo znati šta ste radili? Uzimali ste novac poreznih obveznika, znači svaki mjesec ste oduzimali otprilike 15 do 20.000 kuna građanima. Bruto, kad pogledamo. Gledajte, oduzimali, znate, je teška riječ. Ne oduzimali, primali ste iz javnog fonda, u redu. Dakle, znate, meni je zanimljivo, kad sam ja bio angažiran za poslovnog savjetnika, onda je masu portala pisalo da ću ja primati 10.000 kuna mjesečno neto. Sad kad sam ja prestao biti poslovni savjetnik, a mogao sam ja još uredno 3-4 godine, 3,5 godine primati taj honorar,
honorar, obavljati taj posao koji moram Dobro, reći ja da vas sam ne volio. pitam da li I ja sam se toga odrekao, tog posla i te zarade sam se odrekao zbog svojih nekih principa. Ima pravo javnost znati na što Da li je više javnost ima pravo? Dakle, ima pravo, ali to treba pitati gospodina Stiera. Dobro, kako komentirate tu izjavu koja je poslana u Hrvatskoj? To je izjava koja je indikativno kad ste vi došli i koja je poslana vrlo slična vašim stavovima. Pa, dobro, gledajte, sad naravno da sam... Jeste li imali utjecaj na gospodina Stiera u pisanju te izjave? To vam neće odgovoriti konkretno, znači za to ja vam mogu govoriti o svojim stavovima. Dakle, moj stav, ako me pitate, jest da sigurno da kad govorimo o reprodukciji, sama izjava govori o, kako da kažem, razmnožavanju vrsta. Da, braku, reproduktivnim i seksualnim pravima i zdravlju žena. Dakle, pobačaj je upravo suprotno od, dakle, reprodukcije, jel tako? Ne, prema tome, naravno da tu postoji inkompatibilnost. Dobro, ali da li ste vi zapravo na neki način napravili štetu gospodinu Plenkoviću ulaskom u svoju vladu? Jer tim stavovima koji su poslani u Vijeće Europske unije, ne Vijeće Europe, je na neki način gospodin Plenković dobio percepciju koju je po pitanju ljudskih prava konzervativnija i tvrđa nego od nekih drugih, recimo Poljske, Orbana ili Kačinskog tu, a on ipak u Europskoj uniji pokušava jedan drugačiji percepciju graditi. Gledajte, vi sve gledate iz nekakve percepcije medijskog mainstreama. Znači ono što kažu najveći mediji, ja što govorim oni pišu... ono što kažu mediji i izvješća koja su dolazila iz ovoga. Uostalom, zašto se koje izvješće? Pa iz Europske unije koje smo dobivali od dopisnika, jer se hrvatska javnost nije obavještena da je pisana ta izjava. Da mediji nisu saznali za tu izjavu, možda se ne bi ni znalo za to. Dobro, ali to je izvješće. Ali vi ste govorili, ja govorim o interpretiranju popularnosti ili medijskog ili političkog imidža gospodina Plenkovića vezano uz naše medije. Dakle, vi ste krenuli svoju tezu, je li gospodin Plenković izgubio na svojem imidžu popularnosti, kako ste rekli, zbog mojih stavova? Ja uopće ne mislim tako. Pa ja mislim da većina ljudi u Hrvatskoj, što je pokazao referendum o braku, recimo smatra da je brak zajednice žene i muškarca i tako dalje. Prema tome, to što mediji ne odražavaju mišljenje hrvatskih građana, to ne znači da se mišljenje građana promijenilo. Dobro, ali gospodin Plenković ipak gradi drugačiju percepciju. On je odmah rekao i u izbornoj kampanji da je zakon o pobačaju, da HDZ ima takav stav o zakonu o pobačaju koji se neće mijenjati, što je suprotno s vašim stajalištima, zar ne? Da, suprotno je. Da, mojim stajalištama, tako da, gledajte, što će konačno gospodin Plenković odlučiti, to ćemo vidjeti. Naravno da će naš stav ovisiti o tome kakve će on donijeti odluke. Mi smo do sad zadovoljni time što je on osnovao Ministarstvo demografije, zadovoljni smo s poreznom reformom, zadovoljni smo sa nekim stvarima koje je napravio, mislimo da ih radi dobro i smanjivanje uloge države, što je izrazito, recimo u tome smo mi kao uvjetno rečeni nekakvi demokršćani više liberalni sigurno od socijalista, jer mi smatramo da uloga države treba biti manja, da porezi moraju biti manje, da se tržište treba slobodnije samo razvijati. Tako da neke stvari gospodina Plenkovića izrazito cijenimo, a kako će se on ponašati u ovim vrijednosti stavima, to ćemo tek vidjeti. Koja je kritika dosadašnjeg rada? Kažete neke cijenimo, neke pa ne znam, gledajte, to ste nabrojali. S čime niste? Ja recimo, evo, što nisam zadovoljan s njegovom najavom da će se ratificirati Istanbulska konvencija. Dakle, mislim da on kod toga, ne znam da li je znao cjelokupnu istinu o Istanbulskoj konvenciji. Ako mogu par riječi, vrlo je važna tema koja će obilježiti sljedećih godinu dana. Znači, radi se o dokumentu, međunarodnom ugovoru koje je izradilo Vijeće Europe. Ono je završeno 2011. U ovih 6 godina ga je ratificiralo niti pola članica Vijeća Europe. Znači, u tom dokumentu definitivno postoji problem. To niko ne može poricati. Koji je taj problem? Vi ste bili savjetnik te vlade. Zapravo, vi niste bili savjetnik ministra vanjskih poslova Davora Ive Stiera, nego potpredsjednika vlade i ministra vanjskih poslova. Tak je pisalo u rješenju. Znači, potpredsjednika vlade i ministra. Koji je zapravo predsjedao radnom skupinom za ljudska prava i za to ste angažirani, je li tako? Ne za vanjsku politiku. Između ostalog. Znači, pisalo je u rješenju iz širokog spektra vanjske i unutarnje politike. Vanjske i unutarnje politike, dobro. Da li ste to savjet o tome, o toj konvenciji
Istanbulskoj pisali pismeno i davali savjete potpredsjedniku vlade, a samim time i tome. Dajte ovako, da se vratimo na početak, mislim da ni vi ne bi trebali imati problema s tim. Ponavljam, ja vam neću govoriti što sam ja pisao ili ne, ja ću vam samo govoriti svoje stavove. A da ste upozorili na vaše stavove? Gledajte, ja ću sad vama govoriti svoje stavove, a vi samo onda po čistoj logici stvari razmislite li jesam li ja te stavove govorio potpredsjedniku vlade ili ne. No dobro, ali mislim da će, naravno da sam ja savjetovao potpredsjednika vlade u skladu sa svojim stavima, pa ne mogu savjetovao sa stavima nekog drugog. Ne. Dakle, da se vrati na Istanbulsku konvenciju. Dakle, mi u Hrvatskoj, u Europi, imamo konsenzus oko osude nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Dakle, nasilju nad ženama se protive i SDP-ovci, i HDZ-ovci, i HNS-ovci, i Hrastovci, i HSP-ovci, svi se protive. Protive se vjernici, nevjernici, evangelici, muslimani, katolici, svi se protive. I logično bi bilo da mi iznjedrimo jedan dokument oko kojeg bi postojao konsenzus i koji bi kao takav bio opće prihvaćen i onda bi bio učinkovit. Mi, nažalost, imamo sad trenutno dokument, ta Istanbulska konvencija, koja je unutra kao prvo ubacila neke dogme rodne teorije, odvojenosti roda i spola, o tome neću objašnjavati, ali mislim da slušatelji već znaju o čemu je riječ. A i onda je osim toga ubacila recimo unutra i definiciju... Da će sve to dogoditi kad ste postali savjetnik? Da li ste zbog toga isto između ostaloga? Ja se borim za svoje stavove gdje god mogu. Ja ne izbjegavam bitke, ja se borim. Ne? A da se vratim još na Istanbulsku, znači ona recimo zabranjuje dakle državama, to jest kaže da se države trebaju boriti protiv svake kulture, vjere i tradicije koja promiče društvene stereotipe. A što su društveni stereotipovi? Ne smijete reći da ste majka, otac, trebate reći da ste roditelj 1, roditelj 2. Ne smijete imati muške i ženske svlačionice, to je isto diskriminacija. To su rodni stereotipovi. Cijeli binarni prikaz čovječanstva koji imaju sve velike religije. Naravno da ćemo glasati protiv. Dakle, sve se to proglašava društvenim stereotipom protiv kojeg se države moraju boriti. A to sve skupa nema nikakve veze sa nasiljem nad ženama. Ponavljam, dakle, nasilje nad ženama je svako nasilje koje se vrši nad ženama, a ne samo ono rodno uvjetovano, kako oni kaže, što je nekakvi društveni konstrukt. Pa što je recimo sa nasiljem nad trudnicama, koje je jedno od najgorih nasilja, što je definitivno biološka karakteristika, a ne društvena. Hoće li onda vaš zastupnik ostati u klubu zastupnika HDZ-a? Pa to ćemo vidjeti o toj suradnji sa HDZ-om kako će ići, ali za sad je on čvrsto u klubu HDZ-a i dio vladajuće koalicije. I smatramo da sa HDZ-om imamo puno toga zajedničkog, imamo i dosta toga različitog. Vidjeli ste sad, ja sam iznio nekakve stvari. Kao Most, malo bi bili s njima, malo ne bi bili. Pa to vam je dio politike. Dakle, ja želim surađivati sa svima. Ja sam u Varaždinu surađivao sa SDP-om i HNS-om oko dječjih božićnica. Uspio sam ih navući da nije mi bilo pragmatično reći da ne mogu, pa su morali reći da hoće, iako oni imaju nekakve druge preference. Ali ja sam i s njima surađivao. Ja želim sa svima surađivati. S kim ćete surađivati u Zagrebu onda? To se slaže jedna vrlo lijepa ekipa, ali to trebate pričekati još par tjedana da bi vidjeli. Što to znači? Da ćete podržati možda Brunu Esih kako se kandidira? Jer je ona prihvatljiva kao kandidatkinja. Da li ona? Ja imam Bruni Esih vrlo dobro mišljenje. I slučaj kandidature? To vam neću sad ništa govoriti. Imamo o njoj dobro mišljenje i mogu reći da skupljamo jednu vrlo zanimljivu ekipu u Zagrebu, ne samo u Zagrebu, na više mjesta, pa recimo i naš Hrvoje Zekanović, on je potpisao sa Hrvatskom konzervativnom strankom koja je dosta jaka u Šibeniku i sa još nekoliko stranaka lokalnih u Šibeniku i mislim da će se boriti sa SDP-ovcem za drugi. Još jednu temu, dugo vas nije bilo u medijima, pa onda možemo otvarati još nekih tema koje niste komentirali. Ustavni sud je donio odluku nakon dosta godina u kojoj je odbacio zahtjev da se sadašnji zakon o pobačaju proglasi neustavnim i naredio Saboru da u iduće 2 godine donese novi zakon. Koji je vaš komentar te odluke sudske? Pa prvo mi je drago to što je sad postalo neupitno da život počinje u trenutku začeća. Dakle, to mi se vrlo važno čini jer morate znati da glavni argument prije 20-ak, 30-ak, 40 godina, pa i kad je ovaj sadašnji zakon rađen prije 40 godina, odnosno 39 konkretno, da je glavni argument bio da je to, kako oni kažu,
do 12. tjedna hrpa neživih stanica, a da onda oživi. Dakle, to je jedna velika bedastoća koja se u međuvremenu pokazala takvim, pa ću reći da u stvari i izjave recimo Peđe Grbina ili Arsena Bauka da su oni čisti pro-liferi s obzirom na to što su govorili socijalisti i komunisti prije 20 ili 30 godina. Znači da ipak civilizacijski napredujemo po nekakvim, da ne možemo ignorirati određene medicinske... izjave ministra zdravlja gospodina Kujundžića po pitanju pobačaja. Ko je tu dao vrlo različite izjave. On znači u jednoj izjavi kaže jedno, kaže i drugo i uglavnom ovoga nije baš mi bio jasan tu. Ali da se vratim na presudu Ustavnog suda. Dakle, Ustavni sud znači ima taj jedan dobar dio. Drugi dio koji mi ostaje, kako da kažem, vrlo nejasan je to što su oni u stvari se prebacili sad na objašnjavanje kad je netko osoba. Mislim da su se sad znači malo zapetljali oko toga kad je osoba... da je pravo na privatnost iznad prava na život? Apsolutno da ne. I mislim da čak i u tom kontradiktorna i sama presuda Ustavnog suda, jer oni na jednom mjestu kažu, jednom kaže da je pravo na život prvo pravo iz kojeg proizlaze sva druga prava, a kasnije ovo. Dakle, tu su oni to išli pravdati time da nije svako biće osoba. Znači, oni su sad krenuli u raspravu kad netko postaje osoba, što je jedna zanimljiva rasprava, ali mislim da je... Hoćete ići vi sa novim prijedlogom zakona o pobačaju? Ići će vlada, morat će ići. Znači, u sljedeće 2 godine se mora napraviti novi prijedlog zakona, ali još samo da kažem to. Dakle, vi imate uopće deklaracije o ljudskim pravima gdje se govori o svakom ljudskom biću. Znači, svako ljudsko biće, nigdje se ne spominje osoba. Znači, sad smo tu došli u jednu drugu, kako da kažem, raspravu u kojoj mislim da je opće ulazak u taj... Onda možete žaliti na sud u Strasburu. Hoćete li to raditi na ovu odluku Ustavnog suda? Da li ćemo ići na sud u Strasburu? Pa ja neću, ja se nadam da će se stvari riješiti na hrvatskoj razini. Evo, tak ću reći. Ali još jednu stvar, samo da civilizacijski pokažem određeni pomak. Već sam rekao ovo što se tiče početka života. Ali morate znati da su recimo i stari Grci imali određena prava. Međutim, tamo nije svako ljudsko biće imalo ta prava, nego su imali muškarci, Grci sa zemljom. Znači, koji nisu robovi, koji nisu žene, nisu djeca i tak dalje. Samo muški. U Americi ste u 18. stoljeću imali Englishman rights, znači gdje su samo Englezi imali određena prava, recimo Indijanci nisu imali i tako dalje. Znači, s vremenom kako se civilizacija razvijala, se išlo prema tome da svi članovi svako ljudsko biće ima određena prava. I ja vjerujem da sad kad se definiralo da život počinje u trenutku začeća, i da je i nerođeno dijete ljudsko biće, da je samo pitanje kad će se jednostavno sva prava ljudska dodijeliti i nerođenoj djeci. Da je to jedno civilizacijski pomak do koje će doći. Vi mislite da žena nema pravo na izbor? Ima pravo na izbor, ali kad taj izbor njezin dolazi u međusobni sraz sa pravom na život, onda moram reći da je pravo na život, kao što je dakle, jednostavno prvo pravo iz koje prolaze sva druga prava. Spomenuli smo ministra Kujundžića. Iznenadio sa tim nekim puno liberalnijim stavovima nego što se očekivalo od njega da će davati kao pripadnik jedne, ajmo reći, te konzervativnije dijela ovoga. Da li vam je i on zapravo nevjerodostojan onda kao demokršćanin? Pa, gledajte, ajde da se, ja ne bi sad, ja sam bio i sa gospodinom Kujundžićem u Savezu za Hrvatsku i tamo isto svašta doživio, ali da se vratimo na njegove izjave. Samo odgovoriti na to. Da se vratimo na njegove izjave. Dakle, ja želim prvo suditi po dijelima, znači, odnosno u ovom slučaju kod političara, naravno je to ono stavove za koji se on zalaže. Dakle, on je s jedne strane izrazio svoju želju da se broj pobačaja smanji. Izrazio je želju za savjetovanje žena. Dakle, mislim da s jedne strane ima dobre namjere. Govori o tome da, ne znam, u ginekologiji pobačaje, ne znam, manje od 1% djelatnosti i takve nekakve stvari. Ne? Ali mislim da, eto, ja jasnije govorim neke stavove od njega. Ja sad ne znam točno koji su njegovi stavovi, ali evo, ja ću reći svoje jasne stavove, rekao sam isto kao što je bilo. Hoćete mi odgovoriti na pitanje, da li onda i on nije demokršćanin pravi, da li onda i on nevjerodostojan političar? Vidjet ćemo, on će vjerojatno biti nositelj novog zakona, pa ćemo vidjeti kakav će zakon on doneti, jer mislim to je zakon o zdravstvenoj, kako se to već zove, skrbi. Dakle, to spada pod ministra zdravstva i on će trebati biti nositelj novog prijedloga zakona u sljedeće 2 godine. Ali on je rekao da se zakon ne treba po njemu mijenjati.
Mislim da je rekao da se treba. On je u svakom slučaju bio za... odluke Ustavnog suda. Kod kolege Ladišića je rekao ujutro da on ga podržati. Pa dobro, sad će ga morat mijenjati. Ne? Znači, sad će ga Ustavni sud ga je na neki način natjerao da ga mijenja. Ali rekao je da ne ajmo reći, u tokom opsegu koliko vama srodne udruge to žele. Naravno da je, dakle, kad imate određeni zakon, mijenjati ga uvijek nailazite na otpore, to je jasno. Ne, prema tome, pitanje je koliko je ko spreman zalagati se za svoje principe unatoč otporima. Ja mislim da sam u svojem političkom djelovanju pokazao da sam principijelan i dosljedan u svakom trenutku. Mislite li da je on? Vidjet ćemo kakav će prijedlog zakona napraviti. Ali kad već otvorimo njegove izjave i aktualna događanja, dao je jasno izjavu po pitanju molitve i molitvenih zajednica pred bolnicom. Njegov stav je da se može moliti, ali ne oko bolnice. Kako to komentirate? Ja mislim da je, koliko sam čitao te njegove izjave, on isto bio tu, da je bio tu, to je Večernjem listu, mislim da je bilo, da je on dao tu isto, zašto ne bi molili, molitva nikome ne smeta, nikome nikad nije škodilo. Ali ne u krugu bolnice? Ali koliko znam, ljudi koji mole ispred bolnice, ne u krugu bolnice. Tako da mislim da to uopće nije... A to je krug bolnice, mislim, ispred bolnice. On tako to krug smatra. Bolnice, kad se govori o krugu bolnice, to se smatra onaj dio koji je zatvoren ogradom. Dakle, koje je uvjetno rečeno u vlasništvu bolnice. Koliko ja znam, moli se ispred te ograde, ispred ulaza u bolnicu. Ispred na javnom bolnice se iza ograde, na prostoru. Ispred ulaza, recimo. Bolnica Merkur, iza ograde. Pa dobro, ja ne znam sad, točno to trebate pitati ljude iz 40 dana za život. Ja u svakom slučaju mislim da bi mi morali, ponavljam, se razvijati u smjeru jednog pluralnog društva. Da jednostavno još uvijek, nažalost, kod nekih ljudi imaju to jedan mentalitet da svako ko je vjernik da je budala i da spada u srednji vijek i da je molitva glupost i da se na taj način, da je vjera privatna stvar. Znači, to ćete čuti kod masu političara. To ću čuti kod Pape Franje. Ne, nikad on nije rekao da je vjera privatna stvar. Kako ne? Dakle, rekao je da možete birati da li ste vjernik ili ne, da ne morate ići u crkvu, da je to vaša osobna stvar u svojim knjigama, u svojoj knjizi Godine milosrđa. Nije točno. U intervju. Nije točno. Dakle, Papa sve poziva... Djelomično, nisam sve pročitao, tako da ne mogu reći. Tamo to stoji. Ali ono što znam, dakle, stav crkve, pa tako i Pape Franje je sigurno da misa i odlazak u crkvu ima svoj smisao. Dakle, Papa nikad ne bi govorio protiv tog smisla. A niko nije rekao da nema smisla, ali to je stvar svake osobe, zar ne? Pa naravno, to je poanta. Dakle, vjera je dana kao sloboda nekome. Ne? Ali da se vratim na situaciju u Hrvatskoj, mentalitet. Znači, jednostavno mi moramo prihvatiti. Jednako kao što ja prihvaćam da postoje ljudi koji se ne žele ulaziti u brak, ne žele imati djecu i meni to skroz ok. Dakle, to je stvar osobnog izbora njihovog. I mi moramo moći normalno... Apsolutno, nikad nikome nisam nametao svoj stav. Dakle, ja svakome dam... A zašto onda ta fama o pobačaju? Gledajte, iz godinu broj pobačaja pada, ali prošle godine je bilo oko 350, jel tako? No, što 350? 3500. 3500. Da. Ali iz rada tih udruga se stječe fama kao da raste, a ne da pada taj broj pobačaja. Dobro, gledajte, naravno da je uvijek pitanje interpretacije, jer svi znamo da se svi pobačaji ne prijavljuju. Znači, koji je broj pobačaja obavljen u privatnim klinikama koji nije prijavljen, mi ne znamo. Dakle, broj pobačaja u Hrvatskoj je sigurno veći od 3500. Se bojite da će biti puno veće u privatnim klinicama? Ajde sad da vas pitam, pa onda ako se zabrani pobačaj, hoće li onda u privatnim klinicama ti tajni pobačaji, ajmo ih tako nazvati, možda biti veći? Gledajte, vanjske statistike pokazuju da je ukupan broj pobačaja onda manji. Naravno da se on vrši, da se vrši na istim mjestima i da smrtnost žene nije ništa veća nego samo da se vrši na mjestima. Dakle, isto tak sigurno samo se vrši, ulazi se na stražnje vrata, evo tako da kažemo istu ambulantu. Ali dobro, gledajte, vi sad cijelo vrijeme okrećete na pobačaj. Pobačaj je jedno pitanje oko kojeg se koplja lome i koje ja, u tom smislu, to je izrazito važno pitanje. Ali kad govorimo o pluralnosti, idemo tražiti teme u kojima se možemo naći, u kojima mi možemo živjeti zajedno. Dakle, ja zaista mislim da sa ove radikalno lijeve strane postoji jedna vrlo velika agresija koja
sve ljude koji nisu jednaki njima napadaju i na neki način im uskraćuju prostor u javnosti. Pa i meni osobno. Znači, vi imate neke portale koji izrazito ružno pišu o meni, kojima nije to... Jer vas smeta što vas jedan portal svakom naslovu naziva onako kako vas naziva? Da, gledajte, naravno gledajte, dići ću tužbu, no, ali samo da kažem to da je, naravno, dobro, sad ste otvorili još jednu temu, ali samo da kažem ovako, takvo jedno vrijeđanje osobno, u kojem se jasno vidi da to nije iznošenje nekakvih vrijednosnih stavova, nego je jasno da u startu se ide uvredama na nekoga ko ne misli jednako kao i taj portal, je jedna vrsta nasilja. Mi moramo znati, to se uči u školi kad imate prevenciju nasilja, mi smo imali u svojem programu zdravstvenog odgoja, da nasilje nije samo fizičko nasilje, nego je nasilje i verbalno nasilje i mentalno nasilje. Znači mi moramo razvijati u Hrvatskoj tu jednu toleranciju u kojem će moći živjeti ljudi različitih svjetonazora. I ja na poslu s kolegom, pa imam na poslu i ljude koje naravno nisu u braku, imam i homoseksualce, dakle ja se sa svima družim i to nije Imate problem. Imate prijatelje koji su homoseksualci? Da, i mi se družimo i dakle to niti njima ne predstavlja problem, niti meni ne predstavlja problem. Mi se družimo, naravno da naše prijateljstvo možda nije tak duboko ko s nekim s kojim dijelujem veći broj vrijednosti. Naravno što ste s nekim slični si možete biti veći prijatelj. Ali definitivno kolegijalni odnos na poslu i druženje i oko masu stvari smo isto mišljenici što se tiče umjetnosti, kulture i tako dalje. Ali moramo imati tu pluralnost. Ne? Sa lijeve portala koji su lijeve, ajmo reći tako, profilacije. Ali počeli su dolaziti i napadi sa vas sa portala desne profilacije. Vi ste spomenuli naše branitelje i sve. Jučer je objavljen tekst da niste bili u vojsci i da niste išli... Ne, bio sam u vojsci. Da ste bili u vojsci, ali da niste išli u Domovinski rat. Pa dobro, to je, gledajte, radi se o jednom portalu koji je do sad do meni uglavnom reći ću pisao pozitivno, koji je sklon HDZ-u, ajde nazovimo to tako. Pa sad kad sam ja kritizirao HDZ, sad su oni mene trebali valjda malo i oni lupit ovoga. Dobro, ali znači to dolazi, ali dajte mi odgovoriti na to pitanje. Na to pitanje, dakle ja sam redovno, kako su u to vrijeme, ja sam 70. godište, kad sam završio srednju školu 89. godine, redovno sam dobio poziv za JNA i bio sam JNA, bio sam specijalna jedinica u Zaječaru, odgulio tamo godinu dana i vratio se na fakultet. I nakon toga na fakultetu nastavio studirati kao i svi drugi studenti. Ali 91. Nisam se javio kao dragovoljac. Dakle, nisam se javio, ja nisam dragovoljac Domovinskog rata, zato jer sam u tom trenutku studirao. Dakle, nisam, evo, mislim, ja sad ne znam, je li to ne znam kakva grijeh, dakle, ja se ne smatram krivim, zato nisam dragovoljac Domovinskog rata, s tim da naravno cijenim se one koji su bili dragovoljci. Ajmo još jednu temu otvoriti. Jesu vas zvali da idete u vojsku? Niste? Da ste dobili poziv jer biste išli? U koju vojsku? 91. u Hrvatsku. Da, ja sam čak dobio inače poziv, dakle, i bio sam tamo kad su u Varaždinu, dakle, ona Banjščina, znate, kad su tamo oslobodili ono puno skladište, puno oružja, ne u kasarni gdje su oni 110 tenkova, nego Banjščina je bila baš gdje je bila municija, rakete i tako dalje, i onda su to rasporedili na jedno 10 mjesta i onda su i mene mobilizirali i ja sam bio jedno tjedan dana tamo. Ali niste u registru branitelja? Ne, a to je isto zanimljivo. Ja sam, kad sam kupovao kuću, onda su mi rekli da ja zbog tih tjedana, a meni su nakon tih tjedan dana kad je počeo faks, onda su rekli idi na faks. Znači, mene su raspustili, mi koji smo bilo nas i par studenata tamo, spustili su nas i ovi su dalje nastavili tam stražari toko toga. I onda kad sam gradio kuću, onda su mi rekli da sam ja branitelj, da mogu dobiti prenamjenu poljoprivrednog zemljišta u građevinsko besplatno. Na što sam ja rekao, pa nisam ja branitelj. Ne. Pa kak niste? Pa tam smo zapisali da ste branitelj. Onda sam se ja bunio protiv toga, jer ja zaista nisam branitelj. Dakle, to što sam ja tjedan dana tamo čuvao ništa, sam sam se ispisao iz registra. Idemo samo na kraju, još jedna tema, pri kraju smo emisije. Vaši ljudi iz Hrasta, Šlezak, Glunčić i svi bili su vodeći ljudi u ostvarivanju vašeg cilja, a to je zaustavljanje kurikularne reforme u onom modelu koji je tada bio. U tome ste uspjeli. Što dalje? Kakvi su vam planovi sa kurikularnom reformom? Nikad nije bio član Hrasta, niti sad Hrasta. Šlezak jest. Dakle, ali je iz redova Hrasta stavljen kao vaš kandidat zapravo za mjesto zamjenika državnog tajnika. Šlezak jest, Glunčić nije. Glunčić nema veze s Hrastom? Nema veze s Hrastom, niti s našom kvotom. Što se tiče kurikularne reforme, dakle, rekao sam već, prošle godine u ovo vrijeme nitko od političara, niti
saborskih zastupnika niti ministara se nije usudio reći niti riječ o nedostacima Jokićeve kurikularne reforme. A akademska zajednica je vrijala. Dakle, Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, Institut društvenih znanosti Ivo Pilar, mnogi, dakle, puno stručnjaka su upućivali na brojne nedostatke kod Jokića. Ja sam to napravio i izborio sam se kroz saborski odbor za odgoj, to je za obrazovanje, znanost i kulturu. I onda je Jokić mene prozvao da sam ja kriv za zaostajanje kurikularne reforme i ja cijelo vrijeme od tada pokušavam objasniti da postoji određena razlika između upućivati na nedostatke i drugo, zaustaviti kurikularnu reformu. To sam pazio kako sam se izrazio. Tako sam se izrazio. Što dalje? Pitanje. Ali gledajte, vašu inteligenciju ne dijele mnogi hrvatski građani, evo tako ću reći. I njima je moguće podvaliti da vi ako kažete neki nedostatak... Sad podcjenjujete hrvatsku javnost? Neke hrvatske građane. Vrlo sam pazio što sam rekao. Znači, kad neko vidi da iznosi nedostatke, a gospodin Jokić se pokazao vrlo nekooperativan, znači on je rekao nikoga ne smije se staviti... Pred krajem smo emisije, što dalje? Gospodin Jokić više nije uradio. Reformu obrazovanja apsolutno treba nastaviti, što sam već više puta rekao. Kod gospodina Jokića je bilo i dobrih dijelova, znači usmjerenost, načinu razmišljanja, ne toliko biflanju i tako dalje, da ne nabrajam i dobre stvari koje je napravio, ali su postojale kao prvo metodološka zbrka i kao drugo zapostavljene STEM područja, još neke stvari koje sam ja upućivao. Jako dobro su napravili gospođa Vican i Glunčić u onom svojem povjerenstvu, jako su dobro izanalizirali sve koliko je to usklađeno sa zakonima, što treba napraviti. Mislim da je to na dobrom putu i nadam se da će ministarstvo biti agilnije u toj reformi obrazovanja i ja se toplo nadam da će imati koristi od toga jer društvo se mijenja i naše obrazovanje i sustav se mora mijenjati. Kako komentirate ove odnose između HDZ-a i Mosta? Vi ste isto dio vladajuće većine, to nastavlja se i dalje. Pa gledajte, ja mislim da oni dosta dobro funkcioniraju. Mislim, naravno kad imate dvije stranke u koaliciji da ne mogu biti u svemu istomišljenici, ali ja mislim da za sad dosta dobro funkcioniraju. U zadnje vrijeme u prvi plan je došao gospodin Ivica Relković, znate ga od prije. Da, apsolutno. Zajedno ste stvarali i Hrast i gurali to, on je otišao dalje sa Mostom. Dijelite li vi sa Mostom zapravo iste svjetonazorske onda na neki način? Mostom se ne želi svjetonazorski opće izjasniti. Tako da teško je reći da li dijelimo ili ne dijelimo. Sigurno sa nekim ljudima iz Mosta dijelimo, ali s nekima sigurno i ne. Tako da sa gospodinom Relkovićem? Sa gospodinom Relkovićem dijelimo, iako mi je potpuno čudna ova njegova odluka u obrani gospođe Nađ, jer gospođa Nađ je dakle bila zamjenica ministra. Postoje opravdane sumnje da je sa dva načelnika tamo na ministarstvu koji su bili zaduženi za sve moguće projekte, dakle da je tu velik novac u igri koji nisam siguran da je ispravno trošen i meni to dosta, reći ću, smrdi i nije mi jasan stav Ivice Relkovića o tome. Gospodine Ilčić, hvala na večerašnjem gostovanju. Hvala vama na pozivu. Hvala vama isto, dragi gledatelji, što ste bili uz nas. Ostanite uz program N1, a mi se vidimo idućeg utorka u još jednom vetu.